Ali, to nije sve. Ako kupite ovaj vijak za bager, na poklon ćete dobiti drugi isti takav vijak u slučaju da onaj prethodni izgubite. No, to nije sve, dragi gledaci. Da, to nije sve, jer imamo i pametnijeg posla. Naime, gledateljice suprotnog spola i gledatelji mog spola, 23.11. održavaju se izbori za zastupnike u Hrvatskom saboru. Da, dobro ste me čuli, u Hrvatskom saboru. Ali, niti to nije sve. Hrvatska je podijeljena u 10 izbornih jedinica. U svakoj se bira 14 zastupnika. Broj zastupničkih mjesta u Hrvatskom saboru koje će neka stranka ili lista osvojiti razmjeran je broju, odnosno odgovara postotku osvojenih glasova, a izborni prag je 5%. Birači iz dijaspore glasuju u posebnoj 11. izbornoj jedinici, a izabrat će do 14 zastupnika, dok pripadnici nacionalnih manjina biraju 8 zastupnika u posebnoj izbornoj jedinici. Ali niti to nije sve. Za sve dodatne informacije nazovite na telefon Gonga 060 20 20 20. Ali to nije sve.